Atlas filozofije, 20. stoljeće, Fenomenologija 1, Husserl. Edmund Husserl od 1859. do 1938. osnivač je fenomenologije, pravca u filozofiji koji spada među najutjecajnije u ovom stoljeću. Pod tom oznakom stoji zahtjev suzdržavati se u filozofiji od svih prenaglih tumačenja svijeta i bez predrasuda da se dati na analizu onog što se pokazuje svijesti. Husserlov je cilj bio pomoću fenomenološke metode utemeljiti filozofiju kao strogu znanost. U svojim logičkim istraživanjima od 1900. do 1901. Husserl prekida s tada raširenim psihologizmom koji je utvrdio da logički zakoni nisu ništa drugo nego izraz psihičkih zakonitosti koji se nalaze u njihovu temelju i na koje se trebaju svesti. Tome nasupred Husserl dokazuje idealnost čiste logike čiji zakone vrijede neovisno o stvarnom događanju u procesu mišljenja. Već su u 5. i 6. logičkom istraživanju postavljeni temelji fenomenološke analize svijesti, koji su poslije razvijeni u idejama za čistu fenomenologiju i fenomenološku filozofiju 1913. godine. Sve njezine tvrdnje trebaju se temeljiti na intuitivnim zornim danostima fenomena svijesti. Tome je temelj pojam intencionalnosti koji je Husserl prihvatio oslanjajući se na Franca Brentana. Brentano time označuje svojstvo psihičkih fenomena za razliku od fizičkih, da su na nešto usmjereni, tj. Da su uvijek svijest nečega. Husserl je doradio ovaj pojam. Intencionalnost svijesti upućuje na beziznimnu korelaciju između čina svijesti, na primjer opažati, sjećati se, ljubiti, koji se odnose na jedan predmet, misaoni doživljaj, noezis, i predmeta kako se pojavljuje u tim činima, ono mišljeno, noema. Misaoni je predmet pritome rezultat sinteze u kojoj su raznolike noeze dovedene do jedinstva svijesti nekog objekta. Noema nije predmet u smislu postojanja po sebi, nego predmet intencionalno sadržan u smišljavajućoj funkciji čina svijesti. Kao podloga noeze služe osjetni podaci. Stoga Husserlu značajnu ulogu igra analiza opažanja. Osjetilna hülle i noeze tvore stvarne sadržaje u doživljaju, ono mišljeno, noemata, nestvaran je sadržaj, intencionalni predmet. Glavna osobina intencionalnosti jest težnja za evidencijom. Evidencija znači nesumnjivu samodanost intencionalnog mišljenja za jednu svijest koja izvorno svača. Da bi se mogli vidjeti fenomeni te vrste, potrebna je temeljna promjena našeg prirodnog nazora na svijet, koju Husserl naziva fenomenološkom redukcijom. U prirodnom nazoru neprestano izričemo sudove o bitku predmeta po sebi, religija bitka, fenomenološki se stav naprotiv uzdržava od svakog suda o bitku ili nebitku predmeta i tako omogućuje promatranje čiste svijesti bez predrasuda. To jest promatranje onog što je kao fenomen dano u korelaciji noeze i noeme. Husserl ovaj postupak označava pojmom iz antičke skepse kao epohe, uzdržavanje od suda. Sljedeća glavna osobina fenomenologije jest eidetska, eidos bit, redukcija. Njezin predmet nisu pojedinačni slučajevi intencionalnog doživljaja kod određenih ljudi, nego bitni temeljni zakoni doživljaja. Fenomenologija je u tom smislu promatranje biti. Pomoću redukcije sad je moguće objasniti na temelju kojih dijela svijest konstituira samu sebe i kako se predmetnost, a time i svijet, konstituira u svijesti. Kao pozadna konstitucije pokazuje se identitet čistog ja, u čijoj se samo svijesti temelji povezanost doživljaja. Provođenjem fenomenološke metode Husserl je razvio mnoštvo suptilnih analiza. Treba istaknuti fenomenologiju unutarnje svijesti vremena. Tu Husserl pokazuje kako se svijest objektivnog vremena unutar čega se predmeti i događaji lokaliziraju na jedno čvrsto mjesto temelji na unutarnjoj svijesti vremenitosti događaja. Pritom je primarna svijest sadašnjosti kao aktualno sada osjećaja, jer ona je mjesto sveg posadašnjenja prošlih i budućih doživljaja. Sadašnjost nije točkasta, nego pokazuje protegnutost, na temelju koje se ono što je upravo bilo zadržava u sadašnjici, retencija. Isto tako očekuje ono što će doći, protencija.
Sadašnje sada je lancem retencija povezano s prošlim, čije sadašnje sada ono jednom bijaš. Ovaj lanac retencija koji ostaje sačuvan kao potopljena sadašnjost omogućuje da u sjećanju ono prošlo pronađemo na njegovu mjestu te ga po sadašnjima.